ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Marko Marinić, politički analitičar, urednik portala Krona.hr, čovjek koji već 20-ak i možda nešto više godina radi kao PR i vodi izborne kampanje. Jedna od tih kampanja je čak i dovela stranku na vlast u vrijeme kad je to bilo. Gospodine Mariniću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu, pozdravljam vas i sve gledatelje doista posebnog podcasta Velebit. Dakle, čovjek ste koji imate iza sebe sjajne rezultate, nešto vas vodeći mediji iz raznih razloga nerado pozivaju u svoje udarne emisije, ali zato smo vas mi pozvali upravo zbog toga što imate iza sebe rezultate, zbog toga što ste bili direktor kampanje kada je stranka koju ste predstavljali osvojila vlast u Hrvatskoj. Dakle, jedna referenca temeljem koje se može očekivati od vas određene procjene, prosudbe, analize upravo ovog zanimljivog predizbornog razdoblja. Evo samo prije što krenemo, dragi prijatelji, da vas podsjetim na like, ako vam nije problem da nam ga kliknete. Evo, kampanja formalno još nije krenula, raspisivanje, pa onda 12 dana skupljanje potpisa, pa provjera i tako dalje. Što mislite, evo ovako, na kog bi se kladili? Evo danas, sada kad su situacija kakva jest, kakvi su već i na koga bi se kladio ili za koga bi glasao? Hajde jedno i drugo da čujemo. Dobro, za koga bi glasao, to će ipak ostaje toga za sebe, a nažalost mislim da aktualni predsjednik Zoran Milanović ima najviše šanse da osvoje, odnosno da i drugi mandat. Dobro, to je, kako bih rekao, po anketama, ne znači za njega glasa nego 35% dobiva otprilike. Ne radi se samo o anketama. Dakle, rekli ste kampanja, još nije kampanja, svako ko ozbiljan ulazi u bilo koju kampanju, da li se radi o parlamentarnim, lokalnim izborima ili predsjedničkim izborima, onda se to na vrijeme i krene. Može li se to ovako računati? Znači, sada Zoran Milanović dobiva 30 do 35% potpore ispitanika u tim anketama. Može li se onda očekivati da će i u drugom krugu on ponovo dobiti istu potporu, a da će njegov protukandidat dobiti zbroj svih ostalih glasova? Ne može, to tako nikad nije išlo, pa neće ići ni ovaj puta. Dakle, ovo su preliminarne ankete. Obično, dakle, govori ti 35% ljudi koji daju potporu njegovoj dosadašnjoj politici, dakle aktualnoj politici koju radi kao predsjednik. Onda imamo normalno, HDZ-ov kandidat je uvijek posebno zanimljiv i uvijek se gleda kao neko ko može ući u drugi krug, iako to, sjetimo se, nije uvijek bilo. I tko će se od ostalih eventualno ponuditi i pokupiti interes javnosti, možda simpatije, pa na kraju rezultirati i glasovima. Dakle, kroz povijest predsjedničkih izbora imali smo razne situacije. Sjetimo se i Mesića koji je Budiša i Grani su bili kao favoriti izbora. Mesić je sa nekih 3% na početku kampanje, da bi na kraju premoćno dobio. Prema tome, kampanja je još u igri, kampanja traje i mislim da su sad ovo polazišne točke. Po meni su se svi kandidati prije trebali predstaviti, pogotovo sad govorimo oni koji nisu predsjednik Milanović, koji nisu iz HDZ-a, iz SDP-a, dakle, neću reći anonimni ljudi, poznati ljudi koji s pravom i to, da se razumijemo, afiniraju i kandidiraju sebe za predsjednika. Zašto ne?
Dakle, ali ovo što ste vi sami rekli, mene neće pozvati u vodeće medije, neće ni njih. Dakle, moraju tražiti alternativne puteve da bi se predstavili široj javnosti. Može li se u ovom izbornom ciklusu dogoditi fenomen Mesića, da netko ko je, dakle... Pa ne mora se dogoditi fenomen Mesića, ali može se dogoditi. Evo, ja mislim da je Marija Selak-Raspudić vrlo ozbiljna kandidatkinja i u odnosu na Milanovića i u odnosu na Primorca. Dakle, samo je pitanje, ne znam koliko je ona financijski kapacitirana, dakle, pričali smo već o tome, izbori traže izuzetno puno novaca. Koliko treba novaca da se ozbiljno krene u osvajanje? Više nego što to zakon dozvoljava. Koliko otprilike? Dajte nam neku brojku. Dakle, 1,5 milijuna eura treba da, ako hoćete, napad točak prvi puta. S pola milijuna eura se može? Tako, može se. Tko će imati tu svotu od ovih kandidata, što mislite? Milanović koristi kapacitete i činjenicu da je predsjednik Republike, dakle, dosta toga mu ne treba za vani. Primorac ima, dakle, HDZ ima taj novac sigurno. I sad ne znam koliko Marija raspolaže, ali vidim da ima bus, pa pretpostavljam da iza nje stoji neki kapital. Da li ona ga može i crpiti ili kao nezavisna u Saboru i njen muž kao nezavisni Sabor dobio je sredstva za politički rad koje ona sad može legalno utrošiti na svoju kampanju, ali pretpostavljam da ima i sponzora. Za ostale kandidate koji su se pojavili i koji su kvalitetni kandidati kao gospođa Lozo, kao gospodin Jonjić, mislim da je njihov glavni hendikep upravo nedostatak financijskih sredstava. Ivana Kekin dolazi iz jedne politički etablirane stranke u gradu, su na vlasti, znači neki novci su tu u krugu njihovom. Dobro, ona može imati novac, ali zašto sam je izostavio? Dakle, način na koji vodi kampanju ne priliči kandidaturi za predsjednika Republike. Dakle, njihov spektar tema je širok, razgovaraju o svemu, kritiziraju sve, ponašaju se onako kako se nažalost ponašaju u Saboru. Dakle, ne liči na kampanju, ne liči na nekoga ko želi biti predsjednica Republike. Je li Zoran Milanović po onome što je pokazao u ovom mandatu zavrijedio još jedan mandat? Ne. Dakle, Zoran Milanović je ovih nekoliko uspio dovesti svojom politikom suprotno od onoga što mu je dužnost. Dakle, kad stupate na dužnost predsjednika Republike, ukoliko ste do tada bili član neke stranke, tada čak i po zakonu morate se iščlaniti kako bi bili predsjednik svih građana Republike Hrvatske. A on je to, dakle, što se želi reći? Dakle, težnja da se jedinstvo, da si predsjednik cijelog naroda. On je svojim istupima i izjavama rekao ne, ja nisam. Ja nisam predsjednik oni koji su HDZ-ovci ili koji su simpatizeri HDZ, ali koji mu daju glas. Jel? I to govori njegov vokabular o zločinačkoj organizaciji. I da sve ono što on izgovara, ja to ne bi ponovio ni u birti, a ne... Dobro, a sve te greške koje ovako izdvajate, autogolovi recimo politički, jesu li oni rezultat njegovog neznanja, nesposobnosti ili nekog trenutnog raspoloženja ili je to možda smišljeni dio nekog... Ne znam je li smišljena, ali činjenica je sljedeća. Dakle, on prvo čeka da Plenković ili vlada nešto kaže ili donese i onda on reagira. Prema tome, on reagira uvijek onda kontra. Jel? Što govori da on nema svoju politiku. Ali pozicija na kojoj je, Ustav kakav je po meni loše napravljen, zakoni loše napravljen, dozvoljavaju njemu da utječe na međunarodni status
Republike Hrvatske, da utječe na status Republike Hrvatske u okviru NATO-a, u okviru Europske unije, da glavne poluge nacionalne sigurnosti, oružane snage, Hrvatsku vojsku, obavještajne službe, dovede u pitanje njihov kvalitetan rad. Dobro, zašto to radi? Koji su motivi? Da li je to, opet ponavljam, neznanje, nesposobnost ili je to dio nekog namjera iza toga stoji? Pa ja mislim da tu ima i namjere. Dakle, jednostavno napravio računicu kako dobiti sljedeći mandat. Birači imaju uvijek svoje motive zbog čega nekoga biraju. I nikad ne mora znači, dakle, neko ko je da HDZ-u glas na parlamentarnim izborima, okruži Plenkovića i kaže ok, njegova politika nije baš najbolja, ali je u redu, korektna, meni je mirovina išla gore, meni je plaća rasla, stabilni smo donekle, idu ti fondovi, to je ok. Ali ipak želi s druge strane imati nekoga ko će imati pod kontrolom, da to tako kažem, tog premijera Plenkovića. To oporba u Saboru nije, jer Sabor, nažalost, svjedoci smo, malo se pretvara u svojevrsan cirkus, što je poprilično i degutantno, ali predsjednik Republike to može biti. Sad, način na koji on to radi je upitan, ali činjenica da radi. Šta mislite, je li on, dobro, više puta je to javno izgovarao kad su ga pitali između Tita i Tuđmana, on je izabrao Tita, nije bio u Domovinskom ratu, iako nije bio ni bolestan, ni slabašan, bio je, čini mi se, Titov gardist u JNA, dakle, Titovi gardisti su samo bili posebno komunistički ili partijski nadareni ljudi, sa dobrim pedigreom obiteljskim. Navodno je bio nešto oko ideja, sad su to neki demantirali, ali evo, to su možda bile neke njegove političke preferencije. I sad, je li on zapravo u svojoj nekoj političkoj suštini prikriveni, ne osobito prikriveni Jugoslaven kojemu je Hrvatska država? Nije Marko, ja nekako sam uvjeren da mu sad to pitanje postavite između Tita i Tuđmana, da bi odgovor bio suprotan. Zbog kampanje ili? Ne, zato što mu je to sad oportuno. Sjetimo se na kraju njegovog prethodnika prije mandatu, već smo ga spomenuli, Stjepana Mesića. Od pjevanja ustaških pjesama, dakle, u to vrijeme najradikalniji, možda Šime Đodan, ali je bio Stipe Mesić. Opanci, vrijeđao je Srbe gdje god je stigao, partizane ponižavao, pjevao te ustaške pjesme, da bi poslije reterirao i otišao u drugu krajnost. Od sada je na svim srpskim slavama i slavljima. A kako to je, što se dogodilo Mesiću? Je li on bio prikriven i skriven? Ne, nego mu je evoluirao. Jednostavno mu računice takve. I oni oko njega su zažmirili na to. Vesna Pusić je znala njegov cijeli spektar izjava i svega što je govorio, pa kad je postao predsjednik ovoga, niko se nije sjetio više toga. Dakle, otprilike Milanović i to sad radi. On ide na sljedeću varijantu. Dakle, tko neće za HDZ, daće njemu glas. Jer u puno toga bio možda razočarao svoje birače, one lijeve, možda su očekivali taj lijevi malo jači, žešći, ali on je koketirao i sa Hercegovcima. On je taj koji je vikao da Ustav u BiH ne valja. Dakle, Plenković je tražio politička rješenja, moguća rješenja i tako dalje, a ovaj je bio radikalan. Izjavljivo svašta. On malo
postrojava ili odlikuje brigade Hrvatskog vijeća obrane iz Bosanske Posavine, Srednje Bosne i iz Hercegovine. On više nema problema ovdje sa braniteljima, više se ne obazire baš puno na HOS-ove zastave i tako dalje. Dakle, pokušava uzeti ono što je Plenković eventualno izgubio, ovdje ima čvrsto lijevi stav i to je to. Računa, to mi je dovoljno. A kažete oportuno, znači to nije njegov iskrena... Ne. Ili on možda zapravo nema nikakav stav? Pa nema stav, njegov stav je biti predsjednik Republike Hrvatske i uživati u apanažama kojima uživa. Dakle, ne odgovara za ništa, radi štetu i nikomu ne može ništa. Da, a recite, Primorac, koliki su njegovi izgledi da osvoji? Pa mislim da nije dobro ušao u kampanju. Dakle, on ima jednu karijeru znanstvenu i tako dalje, po tome je poznat u svijetu. On je već imao jedan pokušaj da kao neovisni postane predsjednik Republike, to je više nego neslavno završilo. Ne znam kako je došlo do njegovog... Navodno je on bio tamo kandidiran samo kako bi pomrsio račune Andriji Hebrangu, po nekim pričama. Sumnja da je Andrija Hebrang bio u igri, ali Andrija Hebrang je bio isto, ako se sjećate, predsjednički kandidat i doživio je onaj povijesni najlošiji rezultat HDZ-a od 12%. Da, znači on je tada bio kandidat HDZ-a, a još su trojica bila iz HDZ-a koji su se kandidirali. Pa je i sam gospodin Hebrang je tu rekao kako je Primorac bio jedan svojevrsni trojanski konj koji je HDZ gurno kako... Ne, Primorac tad nije bio u Hebrangovoj priči. Dakle, tada je izletio Vidošević i tako dalje. Nije. Primorac je bio poslije. Dakle, nije bio u istom krugu, u isto vrijeme kad i Hebrang. A mislim da... Dobro, to ćemo pogledati poslije. Ne, 2000. je išao on, ako se sjećate, tad se pokušao i Sanader vratiti 2008. Kad se Sanader pokušao vratiti za predsjednika i to mu je bio povod da HDZ nije stranka od 12% kada je Hebrang izletio. Da. Znači 3. siječnja, sad, da li 9. ili 8. Dobro, ja mislim da je bilo to vrijeme kad... No dobro, nećemo se oko toga dalje raspravljati. Znači, šta mislite da je, rekli ste krivo da je počeo, da nije iskoristio svoje potencijale? Dakle, potencijale, ne znam koliko je ono uopće političar, netko ga je trebao pripremati za sve to, on je stalno, ako privuče pozornost, to je zbog gafova. Recimo onaj da PDV bi se trebalo nazvati nekakav domovinski doprinos i tako dalje. Možete misliti koliko ljudima stalo do njegovog domovinskog doprinosa i plaćanja PDV od 25%, jedan od najvećih u Europskoj uniji. Je li gaf njegova poruka generalu Kundidu da ne bi trebao se obazirati na zapad, nego da bi trebao se zalagati za istinu, tako je to? Moram birati riječ kojim bi to opisao. I radi vašeg medija, ali to je van pameti. To je van pameti. Dakle, prvo pozivati na neposluh hrvatske generale. S kojim pravom? Drugo, ja ću njih vratiti u službu, dakle on pretpostavlja šta će im se dogoditi. Da će ljudi po kratkom postupku biti posmjenjivani, umirovljeni ili šta li već, možda i suđeni zbog neposluha, a on će kad bude imenovan, dakle, slušajte, imenovan, ko će ga to imenovati? Sabor, vlada? Izabran. Izabran. Ne, on rekao, ja kad budem imenovan, onda ću ja njih ovoga. Dakle, Marko, opljačkajte banku, a ja kad budem imenovan vrhovni tužitelj, ja ću vas pomilovati, jel? Da. Mislim, to je poziv van pameti. Da, 2000. su generali potpisali ono pismo protesta kad je Mesić, dakle, bilo je to ono, dakle, jedno rastavljanje Hrvatske države i institucija Hrvatske države.
Tada ih je predsjednik Mesić smijenio, 12 generala, ako se ne varam. Da, i niko ih nije pomilovao. Niko se nije vratio u službu. Jesu li oni trebali možda drugačije reagirati? Ne, Jesu li trebali ne poslušati? Oni nisu, ne treba mijenjati s ovim, dakle, tada generali nisu iskazali nikakav neposluh. Oni su samo... A jesu li trebali iskazati? Nisu iskazali ga, oni su napisali jedno pismo u kojem su rekli da se trebaju zaštititi vrijednosti Domovinskog rata. To pismo po meni je prekvalificirano, znam da je pokojni general Ivan Ragutić i sam je to rekao, da je on savjetovao Stjepana Mesića da ih umirovi i da ako se žele baviti politikom da izvole onda napustiti vojsku i bavi se politikom. Ali njihovo pismo po meni nije bilo političko. Tad su krenule te neke mijene na koje su ljudi, ja neću reći čak ni generali, nego ljudi koji su vodili odlučujući bitku u Domovinskom ratu, reagirali i rekli nemojte to dirati, nemojte to gurati u neku političku sferu, da pače, dakle oni su suprotno radili. Zaštitite te vrijednosti. Odgovor je nažalost bio Mesića kakav je bio, ali Mesić je otišao i nitko od tih 12 nije vraćen u službu. Da. Često se, čujem neke komentare na račun te situacije, da su generali tada trebali reći nećeš ti nas smijeniti, smijenit ćemo mi tebe sada. Ma ne, to je onda vojni udar i to Hrvatskoj ne treba. Mi nažalost, po meni, sporo razvijamo svoju demokraciju i svoje demokratske institucije i sa tog puta ne treba skretati, ne treba nama nikakva ni vojna, ni bilo kakva hunta, jel? Prema tome, nismo, dakle, govorimo o vrijednostima Domovinskog rata, vrijednosti Domovinskog rata su sloboda, demokracija u suverenost Republike Hrvatske. Tomislav Jonjić, čini mi se da je, s obzirom na najdulje već u kampanji, s obzirom na njegove političke stavove, s obzirom na njegovu kvalitetu i kao znanstvenika, i odvjetnike, čudi me kako to da ga nema u medijima. Što mislite, je li to njegova greška, je li on nešto radi krivo ili postoji nekakva neka preporuka možda glavnim medijima Jonjića ne zvati? Pa glavni mediji njega namjerno ne zovu. Dakle, uvijek je problem tih izbora, opet ću reći svih na svim razinama, pa sad imamo predsjedničke, pa možemo konkretno o njima razgovarati. Dakle, mediji, takozvani mainstream mediji, se postavljaju u ulogu da će oni odlučivati o budućem predsjedniku. Dakle, koga oni favoriziraju, koga oni miluju, taj ima nekakve šanse. Koga oni odbace, taj nema šanse. I tu je veliki problem, ja kažem, zazivam demokraciju, ali nisam rekao da su u demokraciji, nego u razvoju demokracije. Dakle, doista puno kvalitetnih ljudi, sad ću se spustiti opet i na lokalne i parlamentarne izbore, ispada iz igre, jer jednostavno ne mogu ući u prostor i ne mogu se na kvalitetan način predstaviti. Dakle, moraju imati izuzetno puno novaca, tipa Borisa Mikšića, ako se sjećate, svojih novaca da bi platio i da bi bio u medijima. Inače, neće mu dati. Kad govorite, dakle, imamo te nacionalne televizije, te emisije, ne želim sad nazivati političke i tako dalje, uvijek imate iste goste. Mislim, evo, ja se bavim političkom analitikom, pa moram priznati to, kad vidim ko su gosti, više i ne gledam. Znam pitanje i znam kakvi su stavovi. Dakle, uvijek isti. S druge strane imamo niz vrhunskih intelektualaca, ljudi koji su odlučili ući u politiku i dati neki doprinos sa svojim referencijama i životnim putom, bi sigurno puno toga više dali. A ne žele ulaziti u nijednu od velikih stranaka ili manjih stranaka, jer im se ne sviđa kako funkcioniraju rade, ali nemaju šanse. Tako, dakle, spomenuli ste Jonjića, tako i gospođa Lozo, tako i drugi kandidati. Gospođa Lozo je bila.
i kad će opet biti. Evo. Dobro, ali ovaj nije bio nijednom, ne? Znači, mislite da to je jedna inertna situacija i to ide tako po nekakvom... A pogledajte ovoga, koliko je puta Aleksandar Stanković ugostio onu Katarinu Peović. Cura iz Rijeke ima stranku koja se Radnička fronta, nebitna je nikome na ovom svijetu. Gospođa. Međutim, gospođa u 2-3 gostovanja u emisiji koja je izuzetno gledana, dobija birački kapital i ulazi u Sabor. Nakon toga. Da. Da li ste vi bili, recimo, pozvani kao kolega da vas pozove nakon silnih kalvarija koje ste prolazili kao novinar? I što može, recimo, takav jedan čovjek kojeg mediji stavljaju u poziciju outsidera, ignoriraju ga, zatvaraju mu vrata, na koji način, ako nema tih 500.000 eura i tako, na koji način, kako biste mu vi posložili kampanju pa da postane medijski vidljiv? Pa gledajte, medijski neće biti vidljiv. Dakle, pitanje da li koliko ima, sad govorimo o ljudima koji bi ga podupirali u raznim krajevima Hrvatske. Dakle, tu su u problemu. Dakle, gospodin Jonić treba doći u Slavoniju, treba doći u Vinkovce, u Osijek, u Brod, Požegu i tako dalje. Ako tamo nema nikog svoga koji će mu prirediti, reći mu dođi u subotu, tada je više ljudi na Brodskoj pijaci i tako dalje, ja ću ti složiti štand, obratit ćemo se, možemo obići ovo ono. Kako će on to sam napraviti? Nikako. Da, što kažete na Miro Bulj? Evo, Keliminec je ponovo... Pa dobro, ja mislim da Miro Bulj... Niko Tokić Kartelo, jedno novo lice i bila jedna gospođa Aurora, čini mi se Vajs, ne? Dobro, pokušavaju, ja velim zatvoreni su, pitanje koliko novaca imaju. Miro Bulj, mislim da on ima drugi cilj. Dakle, on će iskoristiti svoju prestižnu kandidaturu, ne bi li potvrdio svoju gradonačelničku poziciju za pola godine. Za pola godine su lokalni izbori kad se biraju gradonačelnici, načelnici, župani u cijeloj Hrvatskoj. Njemu je ovo odlična prilika da se, s obzirom da je saborski zastupnik, i da će mu i ti mainstream mediji dati nekog prolaza. Iz kojeg razloga? Iz razloga što znaju da neće dobiti. Prema tome, on će dobiti puno više prostora nego, evo, gospodin Jonić. Da. Sutra su izbori u Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, bira se između dva kandidata. Zapravo, između čega, znači Kamal Harris i Donald Trump, između čega američki birači biraju? Koje su te dvije različite političke ideje koje oni zastupaju, predstavljaju? Pa mislim da, ajde, prvo da nije mi jasno već ovaj drugi izborni ciklus ili treći u Americi da Amerika ni republikanska ni demokratska stranka ne može ponuditi bolje kandidate. To je jednostavno. Ali ajmo ovako, ovi izbori su ipak na neki način pitanje Americi. Da li je bilo bolje za vrijeme Trumpa ili za vrijeme Bidena? Dakle, mi se referiramo samo na ono što gledamo, to je neka međunarodna politika, ono što je obilježilo Bidenov mandat je taj rat u Ukrajini gdje je onda Amerika pomagala, tako dalje, tako dalje. I imali smo Trumpa koji je puno više intervenirao u američke odnose. Prema tome, on je zaustavljao val ulaska migranata u ovo. Sa Kinom je raščistio odnose trgovinske. Pokušao je vratiti industriju raznim subvencijama koje je otišla iz Amerike u Ameriku, zaposlenost i tako dalje. I navodno je podaci govore da je u svemu tome imao određene rezultate. Međutim, Trump je konzervativac i očito tamo onima centrima moći kao takav nije odgovarao i onda se krenulo u njegovo rušenje. Dakle, Biden po meni nije dobio prošle izbore, nego je Trump rušen. Pazite, njemu jedan Twitter odbija mogućnost da se oglašava američkom predsjedniku.
mediji jači, koji kod nas, mainstream, kreću u kampanju protiv njega. Jednostavno on je na kraju ovoga izgubio tu bitku. Da li ju sad može dobiti, to ćemo vidjeti. Ono što je, ja ne znam, u Hrvatskoj naši mediji konstantno su navijali kontra Trumpa, jel? I to rade i danas. Tako evo, danas sam uspio pročitati u jednom mediju da kao Hrvati su za predsjedničku kandidatkinju, a Srbi su za Trumpa. Ona anketa što je bila. Da, pa mislim, ne znam po čemu je ona to relevantna. Ja imam drugačiji osjećaj da je u Hrvatskoj puno više ljudi za Trumpa nego za... Što mislite, što je bolje za Hrvatsku? Po meni je bolji Trump. Mislite, za hrvatsku poziciju u svijetu bi bilo bolje da Trump dođe? Da. A dobro, te njegove navodno da bi on sada zamrznuo rat u Ukrajini, pa bi to moglo osnažiti Putina i tako. Kako bi on zamrznuo, kako bi on to učinio? Mislim... On je rekao da će zaustaviti rat za 24 Pa dobro, ako zaustavi rat, to je, daj Bože da neko zaustavi rat. Daj Bože da zaustavi rat. I mi smo nakon Oluje, Ljeta i tako dalje u Bosni i Hercegovini mogli nastaviti ratovanje. Dakle, ići prema Banja Luci, ići osvajanje istočne Slavonije i tako dalje. Međutim, predsjednik Tuđman inzistirao da se rat zaustavi i da se sve rješava ili mirnom retrigacijom što se tiče istočne Slavonije, ili sporazumom, mirom, Daytonom. Drugi problem je što taj Dayton koji je onda uspostavljen i danas funkcionira. Dakle, to je prošlo 30 godina, k vragu to je trebalo već puno toga promijeniti i staviti u život u stvarnost. Prema tome, nema Trump nikakvu moć. Sad više rata nema, dakle, to je neistina, ali da on može dovesti ove za pregovarački stol i da se zaustavi rat. Ja sam sudionik rata. Kogod je bio u ratu, možemo vam pričati danima ponosa i slave, ali to su tragični momenti. To su momenti kad se gine. Kad ginu civili, kad ginu djeca, kad se razara i tako dalje. To nije lijep. Rat nije lijep. Prema tome, ja bih rađe da se zamrznu sad tamo stvari. To ne znači da sam za ta ruska osvajanja, da pače, otvoreno ću reći, dakle ja stojim punim srce na strani Ukrajine. Ali bi bilo puno draže da nema razaranja, da se to stavi... Kažete da bi bilo za Hrvatsku bolje da Trump pobjedi, zbog čega, iz kojeg razloga? Pa zato što mislim da mi, prije svega Hrvatska, se je udaljila od Amerike. Nama je Amerika, recimo, kao Hrvatskoj vojsci bi trebala biti strateški partner, to nam je bila i u Domovinskom ratu. Mi sad ovim opet nekim izletima, kupovinama Rafaela od Francuza, Leoparda od Njemaca, jednostavno to partnerstvo raskidamo. Da li je to problem bio administracija koju je vodio Biden? Možda i je. Možda bi sa Trumpom administracijom puno bolje pregovarali, razgovarali i okrenuli se njemu. Amerika je najjača sastavnica NATO pakta. A NATO pakt, kao i Europska unija, ima potrebu za reformama, za mijenjem i tako dalje. Prilično su učmali i ovo, kako se pomaže Ukrajini, ajde, dobiju dosta naoružanja, po Zelenskom čak i ne dobiju. NATO pakt, kad je trebalo Ukrajinu primiti, nije to učinio zbog njemačkog veta i tako dalje. Dakle, NATO pakt je napravio puno grešaka koje su jedan od rezultanti i ta ruska agresija na Ukrajinu. Mislite li da bi ovi hrvatski časnici koji bi trebali ići u Njemačku obučavati ukrajinske vojnike, a o čemu se sada spori oporba i vlast, mislite li da bi, s obzirom da našu poziciju NATO paktu odnose i tako dalje, da bi
da bi odluka trebala Hrvatske biti da oni odu u Njemačku u sklopu tog plana ili da ne odu? Apsolutno da odu. Mislim, meni je somnobulno to kako se hrvatska oporba i jedan dio, nazovi intelektualaca, ponaša i šta izjavljuje. O tom ulasku u rat sa Rusijom ili naši časnici. Pa mi smo deklarirani što se tiče rata u Ukrajini. Tu nema spora. I sad dva časnika koji će ići obučavati nekoga u Njemačku su toliko važnija od stotine tenkova koje mi šaljemo u Ukrajini kao pomoć. Neusporedivo. Drugo, kome to nije jasno, svi uživaju u činjenici da smo članice NATO pakta i da smo članice Europske unije. Kad to treba konzumirati na ovaj način, onda se iz sitno političkih razloga dižu tenzije oko toga, prave drame i ponižava Hrvatska u okviru NATO-a i u okviru Europske unije. To radi ta oporba. Sad vi mene pitajte, da li sam za NATO i Europsku uniju? Jesam. Da li mogu dati ikad glas Kekinici ili nekom iz SDP-a? Ne mogu. Ni Bulju ne mogu dati glas i on je protiv sudioništva. Dakle, ljudi, jeste za NATO i Europsku uniju. Onda smo u NATO i Europsku uniji. Čemu sad to? Ne može naš časnik tamo, ne može halo. Bio tu prije par dana kolega novinar Marko Marković, urednik Max portala, na ovu temu. Komentirali smo, dakle, evo, te podjele u Hrvatskom saboru između oporbe i vlasti. Ne? I onda je on onako malo na jedan ciničan način komentirao kada bi, recimo, HDZ, odnosno vlada rekla dobro je biti zdrav, da bi se oporba digla i rekla to nije točno, dobro je biti bolestan jer ovo je ono. Što mislite, jesu li kod nas na toj razini? Da, jesu, jer je nemoguće da od tih iz oporbe koliko god da ih ima, baš ni jedan nije rekao hej, stanite, ljudi ovoga po NATO paktu sam, ja ću dići ruku za ovo. Ne. Ili obrnuto, iz vladajućih dijela. Zanimljivi su ovi iz Domovinskog pokreta. Oni su prije nekoliko godina, kad se razgovaralo o tome da Ukrajinci dođu na obuku u Hrvatskoj, bili protiv. Tad su Penava, Ivana Mujkić i ostalo društvo iz Domovinskog pokreta tvrdili da na taj način na Hrvatsku stavljamo ciljnu metu za Rusiju. Sad su u vlasti, sad su malo promijenili stav. Dakle, samo zato što su u vlasti. Da su u oporbi, Penava i društvo bi se ponašali kao ostatak oporbe. A zašto je? To govori o neozbiljnosti. O neozbiljnosti ljudi koji su u Saboru, koji donose zakone i odlučuju o nekim stvarima. Dakle, jednostavno, kaže kakav narod, takav vlast nije. Ovaj narod je dobar, ovaj narod je kvalitetan, ali ovi u Saboru ne znam. Da li su svjesni uopće situacije okružja vremena u kojem živimo? Pa tko je onda tu? Jesu li jednako neodgovorni vlast i oporba ili tu postoji? Pa vlast tu se, Plenkovića vlada se postavlja puno ozbiljnije, u stvari činjenicu da su u NATO i da se Europska unija, ona valorizira i pokušava provoditi kroz odluke. Oporba skače na sve to. Ako misli da će tu dobiti i zaraditi nešto, ja tvrdim da neće. O čemu je stvar? Je li to klasično strančarenje, dakle, interesi stranke? Pa klasično strančarenje. Dakle, mi imamo toliko, Sabor ima toliko posla kojim se oni uopće ne bave. Toliko zakona, toliko toga treba mijenjati, životnih, koji otežavaju građanima, firmama, poslove i tako dalje, oni to ne rade. Zbog čega ne rade? Jer su podkapacitirani. Ne mogu voditi suvislu raspravu o nečemu, a ovo je najlakše. Ovo je najlakše. Ko Hajduk Dinamo. Možemo 16 dana trubiti o tome. Nikad se nećemo složiti.
Prema tome, tako se oni ponašaju u Saboru. Dakle, vrlo neodgovorno. Ja sam mislio jedno vrijeme da je naša politička scena dosegla dno i da se mora penjati gore, međutim, očito tom bezdanu nema kraja. Da. Kako se to može promijeniti? Očito izbori ne mogu to promijeniti. Što može promijeniti? Jedino izbori smiju promijeniti. Jedino izbori smiju promijeniti. Sad kažem, tu i naši građani, Hrvati, moraju početi uzimati kvalitetniji obol sudjelovanja u politici i od tih izbora. Spomenuli se da se ja od 20 godina aktivno bavim izborima i uvijek je ta izlaznost nešto što je u meni stvori veliko razočarenje. Dakle, 50% ljudi otprilike, ili neki 40, već ogroman broj, ne izađu. Nema se za koga. Pa evo, spomenuli smo, ima se za koga. Okrenite, pokušajte dati tim ljudima glasove. Ili glasajte za HDZ. Nije važno, izađite, iskažite svoju volju. Ili sudjelujte u politici. Ovako, kažem, određen dio ljudi zauzme neke pozicije i onda, evo, uzet ću opet taj Domovinski pokret kao primjer. I onda nisu u stanju dobiju 3-4 resora i onda ne mogu popuniti ni 3 ministra, da ne govorimo o ostalim. Ovi naši, gledam komentare koje stavljaju naši gledatelji ili mailove koje dobivamo, koji se svode se na nekoliko elemenata. Jedan od čestih je: nikad se u Hrvatskoj nije loše živjelo, pogledajte redovi ispred kontejnera, umirovljenici kopaju po smeću, pogledajte redove ispred pučkih kuhinja, skupljaju se boce, dakle jedna situacija gospodarski katastrofa. Ne? S druge strane, kada se uočavaju neke društvene političke anomalije, onda idu sljedeće fraze: trebalo bi pokrenuti referendum da se to konačno promijeni. Ili trebalo bi dignuti tužbu protiv toga ili te stranke ili tih ljudi kako bi se spriječilo da oni to dalje rade. Dakle, ide cijeli niz takvih inicijativa koje se svode na to trebalo bi nešto. Ne? Dakle, nikada se ne postavlja pitanje a tko bi to trebao napraviti, ne? I ono što je najvažnije, a zašto ti? Dakle, ti koji si smislio tu ideju, zašto ti ništa ne napraviš? Ne? I onda ako ponekad odgovorimo na taj način, onda kreće objašnjavanje, ali ja ne mogu, zato jer sam ja pojedinac, ja ne smijem zbog posla, ja sam već u zdravlje ili nešto drugo, ili nemamo mogućnosti. Ne? Dajte vi, jer vi ste ipak... Da, ili onako se ništa ne može promijeniti i tako dalje. Dakle, imam osjećaj da kao da su ljudi, onak Poncije Pilatovski, peru ruke od svega, kao da su ušli u jednu moralno-intelektualnu ljenost, nespremni žrtvati nešto svog vremena, možda ući tako, možda se izložiti na neki način da mu netko eventualno prigovori zbog toga nešto. Sad ne vjerujem da bi se gubio posao ili da bi se tu ulazilo u neki veći rizik zbog toga, ali baš traži malo angažmana, ajde da probamo nešto, da se potrudimo, evo taj trud nekako kao da ga nema više. Pogotovo sad objavljujemo te neke knjige iz povijesti kad vidimo kako su se stvari kroz povijest događale, koliko je bilo požrtvovnosti u raznim povijesnim razdobljima, ali gotovo u svim, i koliko su ljudi bili spremni u okolnostima kad je to bilo daleko teže, kada je bilo pogubno, za život opasno usprotiviti se nečemu ili pokrenuti inicijativu, ne? Kad je to koštalo 10-20 godina zatvora ili se glava gubila za to, pa su ljudi bili spremni ići u nekakve inicijative, a danas, evo, toliko, baš me rastuži to da su ljudi nespremni, nezainteresirani, i cijelo vrijeme kao da guraju nekog drugog, da netko drugi odradi ono što bi po njima trebalo učiniti. Ne? Što je to? Nažalost, upravo ste sve ovo što ste rekli, to je i moje mišljenje. Da li je potrebno da neke stvari odu još u gorem smjeru, pa da to provodi, sami ste rekli, u
puno težim situacijama Hrvati bi reagirali, onda bi se digli. Da li treba čekati taj moment? Da li uvijek treba čekati da se šteta, ako vidiš da nešto ide u štetnom pravcu, da zaustaje, da više ne ide, nego čekati da šteta bude ogromna i velika, da bi onda pokrenuo i pokušaju na kraju krajeva onda i sanirati. Govori se o politici, političkim strankama, dakle nije to samo koliko, vjerojatno ni vi ni ja ne znamo taj podatak, koliko ima udruga u čijem opisu, djelokrugu je i sudjelovanje na neki način u tim društvenim raznim odnosima, od sindikata, udruga dragovoljaca, zelenih, onih. Ko od njih reagira? Priopćenjem? Prosvjedom? Ne. Poštovani predstavnici medija, evo to dobijam takve mailove često, gdje onda netko iznosi nekako mišljenje ili poziva da mi dođemo to gledati što će on raditi. Ne? Zato velim, politička scena kod nas je poprilično oskudna. Dakle, svodi se na kritiku. Hrvatska ima probleme. Hrvatska ima krucijalne probleme gdje mora odlučiti što i u kom pravcu želi ići. Ali o tome treba, zato ja kažem, Sabor. O tome se u Saboru raspravlja, ali ne na način na koji oni to rade danas. Dakle, osim tog jednog fenomena čangrizavosti, koja onak ljudi su se pretvorili baš u nekakve brznice, gunđala, nesposobne da bilo što učine, ali sa gomilom primjedbi. Ima još jedna druga stvar, a to je jedan praktični pesimizam. Dakle, unaprijed se zna da nešto neće uspjeti. Ne? Znači, ako krene neka inicijativa, odmah krene gomila, a nećete vi uspjeti, zato jer ovo ili ono, ako je tu izbori, APIS će, dakle, ništa se ne može. Dakle, cijelo vrijeme, pa i nama tu sad, evo, ako se bavimo, ne pazite, vi ćete završiti ovako, onak. Dakle, cijelo vrijeme gomila zlogukih proroka. Znate. Sad nije mi jasno kako to, ako smo zemlja u kojoj se 80% ljudi su katolici, kršćani su 90 i nešto posto, ne? Biti kršćanin pretpostavlja, znači ako vjeruješ u Boga, onda nije moguće biti pesimist. Znate? Jer onaj ko je pesimist, taj ne vjeruje u Boga, nego u vraga. Ne? Dakle, on je sotonist zapravo, jer optimist je vjernik. Dakle, čovjek koji vjeruje u nekako biće koje je sve stvorilo, koje sve to nekako kontrolira i pomaže i tako dalje, jednostavno nespojivo je biti pesimist i biti vjernik. I kako to onda razumjeti? Ili te statistike o 80-90% ljudi koji su vjernici ne govore istinu, ili je ta vjera promijenila neku svoju pa dobro, supstancu. Moje mišljenje, evo, spomenuo sam udruge razne, dakle, svi ti koji sudjeluju, dakle, crkva ima puno propusta. Dakle, ako ja sam znao reći, ako neko ima publiku na svojim skupovima, crkva ju ima. Dakle, svake nedjelje crkve su pune, znate koliko je to broj birača. Međutim, crkva se distancira. Zbog čega to radi? Da li od straha da se ne zamjeri politici bilo kojoj, da uredno konzumira vatikanske ugovore, poreze i tako dalje, može biti da je to razlog. Dakle, ona ne sudjeluje. Koliko je katolika? To 80-90%, to je deklariranje. To je po meni više tradicija nego što su doista katolici. Dakle, oportuno... Da, ovo što ste rekli, da zašto se crkva distancira od politike. Ne? Dakle, mislim, politika nemoguće je propovijedati ono što crkva propovijeda, a istovremeno smatra se da crkva i država moraju biti razdvojene. Ne, zapravo, pa crkva i država jesu razdvojene. Ne, ali 90% poruka koje crkva prenosi imaju političku dimenziju. Nije mi jasno zašto se crkva boji ući u politički prostor kao nekako savjetodavno tijelo. Pa o tome govorim. Dakle, zbog čega? Mislim, mene najgrublje kaj se oni imaju miješati u to. Zašto ne? Svaki građanin, pa bio on svećenik,
novinar, liječnik ili šta god, ima pravo sudjelovati. Ali svećenik baš ima i obavezu. Pa ima i bravo. Prema tome ja kažem da ona to ne koristi dovoljno. Nitko nema. Dakle, crkva raspolaže i sa televizijom, i sa radiopostajama, sa Glasom Koncila, koja je vjerojatno najprodavanija novina u Hrvatskoj, sigurno je prodavanija više od Večernjaka i Jutarnjeg lista. Prema tome, dakle, ima i medije, ima i, što ja kažem, skupove predizborne svake nedelje u najmanju ruku, i da li se može iz nadbiskupskih dvora poslati neka okružnica kao što je radio pokojni Stepinac i pročitaj. Pa koliko god je to koštalo. Dobro, ajmo se mi vratiti u prostor surove politike. Dakle, pitao sam za Sjedinjene Američke Države, znači, kaže da Amerikanci biraju između jednog konzervativnog svjetonazora, kojeg navodno Trump zagovara, iako sudeći po njegovim avanturama kojima se dosta piše, nisam siguran koliko on zapravo uopće konzervativan, ali dobro, recimo, to je neka konzervativna politika, a Kamala Harris jedna woke agenda duboke države koja nastoji još više proširiti prava svih mogućih manjinskih skupinica u ovom društvu. Ako je to, dakle, nešto između čega biraju Amerikanci, a između čega biraju Hrvati, u slučaju ako je Milanović jedan kandidat, a recimo Marija Selak ili Primorac ili možda i Onjić drugi kandidat. Između čega, dakle, Hrvati biraju na ovim izborima? Dakle, ne bih ja Milanovića svrstao ni u jednu priču. Dakle, on nije ni konzervativac, ni liberal, on je pragmatik i oportunist u ovom momentu i to je njegova ideologija. Što se tiče drugih kandidata, Primorac, ajde, kao kandidat HDZ-a trebao biti neki konzervativac, ali to je sad upitno. Da li je, da li nije. Mi imamo ono što se zove konzervativna politika u afirmativnom smislu riječi, to zastupa Marija Selak, to zastupa gospodin Jonjić, to zastupa gospođa Loza, i imate ove koji zastupaju te liberalne ideje tipa Kekin i Sandre Benčić. Dakle, ne lijeve ideje, nego liberalne ideje. Ako se sjećate pokojnog američkog predsjednika Ronalda Reagana, on je onda ustvrdio da je od komunizma puno opasniji liberalizam. I taj liberalizam je globalno, zahvaljujući tehnologiji, mrežama i tako dalje, preplavio svijet. Da je Americi i svima, to je moj izbor, konzervatizam nužan, po meni je, jer ovaj liberalizam jednostavno nema granica. Ovo što se zbiva sa tim LGBT zajednicama, sa zakonima koji ulaze u nacionalna zakonodavstva ili van nacionalnog zakonodavstva, urušavaju osnovne, po meni, civilizacijske i ljudske vrijednosti. Dakle, program, evo sad, Njemačka je nedavno donijela zakon o mijenjanju spolova, pa sad ti već kao dijete od 12 godina, ali ako su roditelji suglasni, možeš mijenjati spolove, pa onda to možeš raditi jedanput godišnje i tako dalje. Nije važno koliko ti to puta možeš ili ne možeš raditi, važno je da ti to uopće možeš raditi, da ti to možeš objesno zagovarati. Je li u tom slučaju, dakle, u slučaju hrvatskih predsjedničkih izbora, zapravo izbor između reda i nereda? Upravo tako. Ali taj nered je opasni nered koji može i ulazi. Na kraju, taj Milanović je, kad je Hrvatska rekla ne istospolnim zajednica, nema bračne zajednice, onda je on nekim zakonom premostio priču i tu priču unutra. Ali ona je benigna za ono što se zbiva danas. Za ono što se pokušava izbiva u nekim dječjim vrtićima. Što se pokušava u školama. To su stvari koje, ja kažem, urušavaju društvo. Hrvatsko društvo,
koja je u užasnom demografskom problemu, suočiti sa takvom navalom tog dekadentnog liberalizma, to je za nas vrlo opasno. Zamislite proces koji mi doživljavamo i dalje padamo. Useljavaju se 100.000 stranaca u Hrvatsku i još nas treba urušiti na način ovoga da momci i djevojke ne znaju jesu muško ili žensko. Znači kako, dakle, iz izbornog ciklusa u izborni ciklus stalno se događa da svoje, ili da održe već postojeće pozicije ili da zauzmu neke nove, oni politički subjekti koji kroz prethodno razdoblje su detektirani kao rušitelji tradicionalnih, konzervativnih vrijednosti na kojima počiva hrvatsko društvo, a koje podupire jedna većina hrvatskih birača, recimo 70-80% birača. Kako da razumijeti da kada dođe izbor, evo primjerice sada Milanoviću i kažete bit će tjesno, 50% dakle, sad hoće li biti Primorac ili Selak ili Jonjić ili tko već, ali biti će vrlo tjesno. I sad kako razumijeti ako Milanović zagovara takav jedan poredak koji je stran svjetonazoru većine hrvatskih birača, kako onda razumjeti da hrvatski birači to zaborave i u jednom značajnom broju podupru kandidata koji neće, ne samo da neće zagovarati ono što njima jest vrijedno, nego će se truditi da to još više obezvrijedi i sruši. Marko, ali ja spomenem, dakle, govorim i cijelo vrijeme navodim i širim. Mnogi su zatajili, ako ne u principu i svi. Dakle, mi taj sustav nevrijednosti favoriziramo. Favoriziraju ih mediji. Mi nemamo edukacija, nemamo kvalitetnih emisija. Mediji naprave od političkog cirkusa svoj vlastiti cirkus koji ih prodaje, koji im diže čitanost ili šta li već. Čak i onima kojima to ne treba, tipa HTV-a koji plaćaju građani, usvajaju tu njihovu priču. Prihvaćaju je i ostali. Niko ne govori o meritumu stvari. Sad će lokalni izbori. Ja sam radio prije godinu dana anketu u gradu Zagrebu. Tomašević užasno loše stoji. Je loše stojao. Međutim, bojim se da će on opet i dobiti. Jer ljudi zaborave. Kad izađu na biralište, zaborave, po znacima navoda, koji je njegov stvarni posao? Je to rješavanje parkinga, prometa, posao života razvoja grada Zagreba? Ne, nego se okreću i njegov izbor definiraju uz njegovo ideološko promišljanje. I onda ako sa liberalnih stajališta, on će dobiti glas. I baš je briga što ću plaćati skuplji parking, što ću se satima voziti s jednog kraja na drugi kraj grada i tako dalje. Ali dobro, kažete, tu zatajili su svi. Ali pored ideološkog ima još jedan argument za ili protiv, a to je kad vas netko pokušava učiniti budalom, ne? Kad netko podcjenjuje vašu pamet. Ne? Dakle, jedan prosječan hrvatski birač može, evo nedavno primjer, evo jedan kandidatkinja Možemo Ivana Kekin, kad je bila vijest o tome kako će Hrvatska nabaviti 50 tenkova iz Njemačke Leoparda, cijena jednog od 25 do 30 milijuna eura, i sad je krenula kampanja protiv toga, ne? Pa je Ivana Kekin rekla da to Hrvatskoj ne treba, jer se za 25, za cijenu jednog tenka može 5 vrtića, 100 ovih aparata za magnetnu rezonanciju, i sad je ona stala nabrajati. I u jednom značajnom dijelu kod ljudi je takva jedna usporedna komparacija prošla, ali kako to gotovo da nisam uspio čuti da ljudi u komentarima kažu istina, ali recimo za cijenu tih tobože nevladinih udruga
za 50, mislim da je 60 udruga na platformi 112, svi oni dobivaju nekakav novac iz proračuna. Ne? Znači, za cijenu tih, koliko su proračuni tih udruga, može se isto tako napraviti 50 ili 100 udruga. Čak jedan komentator na Facebooku sam pročitao, ovako malo duhovit, ciničan je bio, kaže, za cijenu 44 srpskih domova kulture se može izgraditi 50 ili koliko već vrtića. Ali kako to, dakle, da se na takav jedan PR-ovski spin, ko što je ovo od gospođe Kekin, da za cijenu jednog tenka imamo 5 vrtića, ljudi ne počnu razmišljati jednom protumjerom, pa evo i za to što vi trošite novac se može izgraditi. Zato što se ne odgovara na adekvatan način, zato što opet ti mediji, mainstream mediji i tako dalje, to ne predstavlja na pravi način. Dakle, postoje činjenice. Mi čak nismo ni ispunili te činjenice. Hrvatska je pristupanjem NATO paktu obvezala se da će 2% proračuna ići Ministarstvo obrane. Mi to još nismo dostigli. Prema tome, novac koji će ići u kupovanje, ide u kupovanje Rafaela ili Leoparda i tako dalje, ide iz tih proračunskih sredstava. Evo ste rekli, šta je sa 98% ostalih sredstava? To je jedno. Pogledajte u svakom ministarstvu izvješće kojim udrugama i za šta idu novci i o kolikim novcima se radi. Koliko ide za sport i gdje odlazi taj novac. Koliko ide za, nazovi, kulturu i gdje odlazi taj novac. 98% je još ostalo gospođo Kekin. Plus toga, koliko bi vrtića mogla, koliko god da ih sagradi, doće onda delije sa svojim tenkovima i sve će ih porušiti ako mi nećemo imati svoje tenkove. Ako njoj to nije jasno, zato se vam kažem, mi imamo jednu neodgovornu oporbu koja, evo, se na takav prizeman način poigrava sa nacionalnom sigurnošću, vrijeđa Hrvatsku vojsku kao neke rastrošne ljudi. Ja tvrdim, uvjeren sam da je u Hrvatskoj vojsci, ako je igdje poznato gdje svaka kuna ide, to je Hrvatska vojska. Često ljudi komentirajući ovu našu situaciju počinju rečenicu kako je moguće, znate. Pa onda kako je moguće da Hrvatskom upravljaju dezerteri, ili kako je moguće da Hrvatskom vode ljudi koji nisu bili u Domovinskom ratu, ili kako je moguće da Hrvatsko ministarstvo kulture financira filmove koji jako ružno o Hrvatskoj govore, ili kako je moguće da Hrvatska država financira novine koje se izruguju i tako dalje. Znači, kako je moguće? Ne? Ali zapravo, postavlja se ono ključno pitanje, kako je moguće da običan čovjek u Hrvatskoj koji će dati svoj glas kroz mjesec i nešto dana, kako je moguće da ne prepozna tako jeftine prevare poput ove od gospođe Kekin ili cijeli niz nekih sličnih, dakle gdje su onako jeftini spinovi kojima se onako na horuk pokušava kupiti simpatije, dokupiti, znači igraju na te negativne emocije kod ljudi, na taj način će ih pokušati dobiti, jer će mnogi ljudi, kaj buju nama tenkovi, 5 vrtića više treba, ne? Dakle, to je, pa mislim, 91. nismo s vrtićima se branili, nego s nečim drugim, dakle, ali uopće bespredmetno je to objašnjavati. Znate, ne? Ali kako je moguće da običan hrvatski čovjek nije dovoljno pametan da prepozna te političke prevare? Evo. Pa ja velim, različiti su motivi i ne znam, ljudi nagna svašta prilikom odluke da daju glas nekome. Ne vjerujem ovo što ste vi rekli. Sve je to vidljivo, poznato. Ja ću vam reći, recimo, Hrvatska ima priču, i ljudi koji dolaze tu priču su vrlo odgovorni. Govorimo o vojsci. To su stariji ljudi koji se vrlo odgovorno tijekom 15 dana vježbe ponašaju, ispunjavaju sve zadaće i tako dalje. I svijesti su, imam osjećaj puno svjesniji što se događa, što bi se moglo dogoditi od onih koji sjede u Saboru i donose neke odluke o svemu tome.
Nedavno ste bili na vojnoj vježbi. Ja sam zapovjednik pukovnije, da. Vi ste pukovnik po činu, jel? Da. I, dakle, vodili ste 15-dnevnu vojnu vježbu. Ispričajte kako je to izgledalo. Pa velim, odaziv je bio izuzetno dobar, dakle oko 70 i nešto % pričuvnika se odazvalo, to su dakle mahom stariji ljudi, 30 do 50 godina, dokad imaju pravo. Što sam onda ja? Dokad imaju pravo ovoga, došli su istog dana, dakle kad su obučeni, kad su se postrojavali, ponašali kao prava vojska. Dakle, sjećate se nekad te ona rezerva, pa se lokala, rakija i tamo su se s onim šinjelama razvlačili. Dakle, ovi ljudi su ovoga itekako svjesni. Ono kako su primljeni, kako je to pripremljeno, uložena su velika sredstva i angažman djelatnog sastava da se provede ta obuka. I ja ću vam reći da ovo je 5. godina kako se to održava, dakle, diže su po 2-3 satnije i tako dalje, idu na obuku. Svih 5 godina moram priznati da ja kao zapovjednik, a i oni koji sve to ovoga prate, su više nego zadovoljni. To govori opet o motiviranosti tih ljudi. Dakle, Hrvatska vojska i ja znam reći hrvatska reprezentacija nogometna su na ponos ovog naroda. Još uvijek su na ponos ovog naroda. Zato je ovo sve što rade predsjednik Milanović i oni koji mu onda, ili sad drugi koji oponiraju na neadekvatni način, štete ugledu te vojske. A vojska je važna ne samo radi rata. Pa sjetimo se potresa Petrinja, Glina kada je bila. Vlada je popriličan nered do kada? Dok nije došla hrvatska vojska. Kako bi ocijenili sposobnost Hrvatske da odgovori nekakvom napadu koji bi se možda mogao dogoditi? Ja tvrdim da je hrvatski narod može biti siguran i miran što se tiče toga. Dakle, ne govorimo o ratu svjetskih razmjera i tako dalje, ali eventualno... Da se ponovi scenarij iz 1991. recimo. Mislim da i oni znaju što je ovdje i kakva je oružana snaga Republike Hrvatske da im tako nešto ne padne na pamet. Dakle, vrlo smo spremni u međunarodnim okvirima, dakle, Hrvatska vojska sudjeluje u međunarodnim misijama. I svih tih međunarodnih misija će dobiti visoke ocjene za sudjelovanje hrvatskih vojnika. Ja se sjećam još sam bio aktivan 96. godine, išao sam u NATO školu u Njemačku i tada se razrađivala i provedba Bečkog sporazuma o subregionalnoj kontroli naoružanja, pa su bili prisutni radi tog sporazuma i časnici, odnosno oficiri iz Jugoslavije, iz Bosne i Hercegovine i tako dalje, svi koji smo bili u ratu i odnos, da tada još nismo bili u NATO-u, američkih i ostalih časnika iz NATO saveza prema hrvatskim časnicima je bio neopisivo sa većim uvažavanjem nego prema ovima. Dakle, mi su tijekom Domovinskog rata stekli ugled ne samo pobjedom, ovo što je nama važno ovdje, nego i van okvira Hrvatske, dakle okviru međunarodne zajednice. Pustimo Haag kao politički sud. Govorimo o... A s obzirom na opremljenost Hrvatske vojske, znači ti francuski zrakoplovi, Rafali, onda ti 50 tenkova Leopard, možda i više, pa onda one haubice, pa ovi Bradley, pa sad navodno ovi turski barjaktari će doći. Gledajte, mi se opremamo sukladno mogućim sredstvima. Dakle, govorimo o proračunu, zato gospođa Kekin priča gluposti. Dakle, Hrvatska vojska se oprema u dinamici u nekom proračunu kojem to može pokriti. I sami smo rekli, dakle, neće sad stići jedanput određen broj Leoparda. Stizat će sukcesivno, ali ćemo ih usvojiti i ući će u vojne postrojbe Hrvatske vojske. Prema tome,
kao i avioni. Dakle, opremamo se. I na kraju ovoga nije zanemarivo i treba imati to u vidu, mi smo članice NATO saveza, dakle najjačeg vojnog saveza u svijetu. I ovo što kaže da Srbi ne napadaju Hrvatsku ili bilo tko, da ih sad napadaju NATO savez. I to mijenja stvari. Da, a sad kad gledamo kako se rat promijenio, evo sad ono što je bilo 90. godina i kako danas rat izgleda, bitno je drugačije, prije svega te bespilotni sustavi, letjelice i tako dalje. I sad jedan dron sa vrijednosti možda 2-3 tisuće eura sa nekim par kilograma eksploziva može uništiti tank koji vrijedi 25 milijuna eura. Može. Ne? Koliko je Hrvatska u tom pravcu razvoja modernog ratovanja, bespilotnih sustava prije svega, koliko je Hrvatska tu već otišla u tom pravcu ili kasnije? Dakle, ponavljam, Hrvatska je članica NATO saveza i razvojem NATO, mi sudjelujemo u određenim procesima. Dakle, sudjelujemo u svemu. Da kako to je od pamtivijeka, ali od pamtivijeka, da se najnovija tehnologija prvo pojavi u nečijim oružanim snagama, da li američkim, da li tek poslije se u civilsu sazna za nju. Prema tome, logično je da pogotovo evo sad imamo taj vidljivi rat u Ukrajini, sredstve, pa čak i ovaj u Izraelu, jel? I način na koji se radi da se i mi pripremamo i razvijamo u tom smislu. Sad na koji način postoje, dakle, vojni stručnjaci, postoje službe u okviru glavnog stožera Hrvatske vojske i u okviru Ministarstva obrane koje se bave s tim. Da kako da ćemo i da imamo već određen broj dronova, prilagođen prije svega. Pazite, imate tu i filozofiju koju je promijenio razvoja hrvatskih oružanih snaga, koju je promijenio ministar Krstičević kada je imao mandat. Dakle, do tada je Hrvatska težila da njena misije, dakle, koje idemo Litva, Afganistan i tako dalje, da se njima da prioritet. Dolaskom Krstičevića to se promijenilo. Dakle, on je rekao, proće se ova vojska koja je tu, misija je sekundarna. U tom smislu, dakle, i ova pričuva o kojoj sam ja sudjelujem je odluka ministra Krstičevića. Jer u Domovinskom ratu, da se mi razumijemo, bez pričuva mi ne bi rata dobili nikada. Tako da ni budući bilo koji rat je nezamisliv bez pričuve. Hrvatsko djelatno sastav imate 16.000. Dakle, pričuva, dvojni rok i tako dalje. Da, kad je Zoran Milanović bio predsjednik vlade, dogodili su se one afere oko servisa MIG-ova 21, onda najprije u Ukrajini, pa onda u Rumunjskoj, sve to završilo nejasno, pa su onda padali neki zrakoplovi, pa helikopteri, a još od ranije, dakle, nakon 2000. se zapostavila se, oni helikopteri, one leteće tvrđave, Mi-21, tak se nešto zove, ne, su onako bačene u staro žezo. Imali smo bespilotne sustave 95. godine, koji su oni Pilatus, kako se zvali, koji su, dakle, navodili topničku paljbu, pa je odmah prvi pogodak je bio točno u bunker, ne. Je li Zoran Milanović bio nezainteresirani za razvoj hrvatskih oružanih snaga ili da ga baš bilo briga? Sjetimo se njegovog ministra branitelja, tamo su se gostili, častili dok su dole u šatoru protestirali. Je li koncept Zorana Milanovića kad je vodio tu vladu bio hajdemo hrvatsku državu promatrati kao nešto, što je on rekao, slučajno, neozbiljno, ili nešto što trebamo razoriti? Imali smo premijera Zorana Milanovića i imamo danas predsjednika Zorana Milanovića. Pravi Zoran Milanović i on je premijer. Dakle, gdje je pokazao svu raskoš svoje nesposobnosti, jer je užasno loše vodio vladu. Rezultati koje je ostvario Andrej Plenković i njegovi su neusporedivi.
Dakle, od samih privlačenja bespovratnih sredstava iz Europe, gdje on to u promilima dovukao, jer njegovi ministri to nisu znali raditi, kao što ni oni znaju. Drugo, do omalovažavanja, ono što danas kompenzira, dakle, sa kištrama odlikovanja, jel? U to vrijeme je bio onaj prosvjed ispred ministarstva, ali sjetimo se i crkve Svetog Marka i podizanje pendreka kao specijalaca na ljude u kolicijama Hrvatske ratne vojne invalide. To je pravi Zoran Milanović. Ali kako to da to hrvatski birači zaborave? Pitajte ih. Jednostavno to su činjenice. Što mislite, kako ljudi, kako to da ljudi zaboravaju? Ovo što kažete o zapostavljanju Hrvatske vojske, to je na kraju radio i Račan. Ukidanje sigurnosnih službi, imali su obaveštenu akademiju, dakle, gradile su se institucije koje su trebale školovati, dakle, to su nestranačke institucije. Oni su ih uništavali, ukidali, u Hrvatsku vojsku skidali častike, tada je i Mesić nastupio. Dakle, radili su nered sa nacionalnom sigurnošću. On to radi, ali on to radi i danas. Ovo zadnje sazivanje glavnog stožera Hrvatske vojske i do razine načelnika, po čemu? Šta njega ima izvještavati, šta ja znam, zapovjednik za potporu, o čemu? Njega može izvijestiti načelnik glavnog stožera o svemu. Ali u Ustavu Republike Hrvatske stoji u miru je njegova komunikacija putem ministra obrane. Dakle, to je njegov put. A zašto si je stavio crveni tepih kad je došao ministar obrane? Da bi se i dao do važnosti. Mislite da, pa mojim očima je ispod... Prvo ovoga, gledajte, idete na radni sastanak, to se zove radni sastanak, ako je sadržaj koji smo iz njegovog priopćenja pročitali jasan, dakle, on se upoznavao sa stanjem u ovom resoru, u granama, to se službeno zove u granama Hrvatske vojske. Prema tome, čemu počasna... Da, ali sam sebi. Ne... Da, ali čemu? Ideš na sastanak. Čak i priličnije da su upozoreni na pantočak ti ljudi. Ali doista zašto svi? Pa način glavni stožera njega informiraju. Dobit će od njega sve relevantne informacije. Dobit će i od ministra obrane sve relevantne informacije, njega će brifirati ovaj. On remeti normalni, vojska je organizirana, najorganiziranija institucija u Hrvatskoj. On remeti normalni red i rad u Hrvatskoj vojsci. To je i meni radio, spomenuli ste moju vježbu. Meni je na vježbu trebao doći na završnu operaciju načelnika glavnog stožera. Taj tjedan se odigravalo njegovo zabranjivanje da ide na odbor i tako dalje. Ja sam bio uvjeren da onda kod mene neće doći, ko što i nije došao. Došli su drugi generali, nije važno, ali nije došao on po planu jer je predsjednik imao svoj ispad divljanja. Onda nakon toga ova parada. To je parada koju radi na kraju mandata, pita momci šta vam treba. To se valjda radi kad dođeš u kuću, a ne kad izlaziš van. Dobro, crveni tepih, to Kim Il-sung sebi stavlja kad ide po Koreji, ne? Ma dobro, Marko, meni je, morao priznat se, jedan tepih ili nije tepih. Dakle, opće stražu nije trebao vusa pa tučakat da ga tamo pozdravlja, mogo je doći normalno na sastanak, dali bi mu prijava kao vrhovnom zapovjedniku i to je to. Ovo je parada. Ovo je neprimjerena parada i skupa parada. Šta mislite, kako su tu gestu hrvatski birači vidjeli i doživjeli? Pa gledajte, oni koji su za njega, oni će sve to odobravati. Da se mi tu razumijemo. Šta mislite, hoće li mi tu rating porast ili past? Ljudi koji su donekle politični imaju svoje, ajde recimo nisu članovi, nego su pristaše neke stranke ili političare ili ideologije, oni su navijači.
Oni su navijači. Oni koji su kontra, oni će dati stav, kao što ste vi rekli, šta glumiš ovoga sjevernokorejskog predsjednika. Oni koji su za, će reći zaka i ne, pa on je vrhovni zapovjednik. I to je stav, jel? Na koji, zato kažem, je reagirala Marija Selak-Raspudić idealno, opisujući to pravim riječima. S druge strane, Primorac sa neposluhom ide njemu na mlin. Dakle, ne ide sebi u korist, ide Milanoviću na mlin. Kakav neposluh. Kad pogledamo što se sve događalo od 2000. godine na ovamo, pod raznim političkim kišobranima, koalicijama, predsjednikovanjima, u dosta elemenata je to podsjećalo na 1945. Znate, došli su partizani i stali su razbijati nezavisnu državu Hrvatsku u svim segmentima, uključivo i likvidiranje ljudi koji su je branili. 2000. godine stvari nisu bile tako brutalne kao 1945. godine, ali jednako se počelo rastavljati ono što je do tada postojalo. Spomenuli ste tajne službe koje su bile raspuštene, generali koji su umirovljeni, otvoren je cijeli niz sudskih postupaka za ratne zločine i protiv hrvatskih branitelja i protiv generala. Otvorena je linija prema sudu u Hagu, pa su se lifrali svi dokumenti što god su htjeli. Čak se omogućilo i nekim susjednim tužilaštvima od Srbije, Bosne i Hercegovine da slobodno šeću po hrvatskim vojnim arhivima i skupljaju, kopiraju sve što im treba. Naravno, cijela koncepcija vrijednosnog sustava u smislu, recimo, identitetskih standarda, kultura, televizija, mediji, sve je to preokrenuto na način da se više nije pjevalo i sa veseljem išlo. Sjećate se na emisije Lijepom našom, koja je onako svaki vikend bila u drugom gradu u Hrvatskoj i prikazivala je atmosferu i ljepotu nekih običaja tog mjesta u kojem se nalazilo. Sve to pretvoreno u nekakvu ismijano kao nekakva seljačija, primitivizam i idemo mi sada uvoziti nešto drugačije. Ukratko, onako, demontirala se Hrvatska po velikom, ne po svim, ali po velikom broju onih karijatida na kojima je počivala pravno, ali isto tako identitetski. Zaključno sa, recimo, samo da završim, dakle, zaključno i sa tim što je bilo u mandatu, recimo, predsjednika Milanovića, ali kad pogledamo i predsjednik Plenković, za vrijeme Plenkovićevog mandata njegova ministrica financira nekakve čudne filmske uratke, onaj Dvor na Uni, Masakr i tako dalje, nešto što je pucanj u politički identitet hrvatskog čovjeka. I kako razumjeti, znači kao da su ti partizani, jer sad kad gledamo nekakve obiteljske backgrounde značajnog dijela ljudi na kojima počiva ili su počivale državne administracije od 2000. do danas, su zapravo bili dio tog, kako oni kažu, osloboditeljskog dijela hrvatskog naroda. Kako razumjeti da hrvatski ljudi, birači, to nedovoljno dobro prepoznaju i opet su skloni i nasjesti na te političke trikove i ponovo dati potporu. Ali ima to, Marko, logično objašnjenje. Dakle, većina izbora u Hrvatskoj i odluka birača je bila negativna motivacija. Dakle, ne pro, nego kontra. HDZ je do 2000. kroz svoju privatizaciju napravio popriličnu štetu širem dijelu hrvatskog pučanstva. Prema tome, pojavila se šesteročlana koalicija predvođena Račanom, Budišom i tako dalje, koja je, Stipe Mesić, poslije kao i predsjednik, obećala što? Prije svega razračun sa tom privatizacijom.
Mesić je rekao da će i vratiti 20 milijardi vani koje je otišlo i tako dalje. Što su birači tada trebali? Trebali su doista kazniti HDZ koji je dozvolio i nije sam procesuirao vinovnike te pljačke, pretvorbene pljačke, bira ove koji obećavaju med i mlijeko, međutim, oni po tom pitanju ne čine ništa. Zakon o privatizaciji nijedan zarez nije promijenjen, jer im i njima odgovara sad malo nama. Jel? S druge strane, njihovu nesposobnost širu upravo amortiziraju na taj način, dobro ste rekli 45. Nisu tu samo stradale institucije i vrijednosti, i generali, i sudovi, i tako dalje. Stradavali su novinari. Pa evo, Zoran Vukman od tada praktički ne radi, jedan vrhunski novinar. Josip Jović, šta su radili po Slobodnoj Dalmaciji? Po Hrvatskoj televiziji, Forum, ovi 21, kako su se zvali oni, Demokracija, televizija, i onda drugi dan Galić dolazi u Banske dvore, izlazi van i oni novi ravnatelj HTV-a. Nema nikakvih vijeća, nema nikakve demokracije. Imenovane. I čim je imenovano, šta je bilo na Hrvatskoj televiziji? Progon prohrvatskih, no pazite, na Hrvatskoj televiziji je problem biti Hrvat. Hrvat u smislu da radiš hrvatsku uređivačku politiku. Dakle, to je sve radio. Kao da je 45. I onda mu se dogodi, onda je nestao sa scene, jer su birači bili prije svega razočarani, čini se da po onom osnovnom, temeljnom pitanju i obećanju, a to je bila privatizacija, nisi napravio ništa, nego si napravio nove bogataše, ali sad sa crvenom partijskom knjižicom. Gube izbore. I onda se dogodi, Sanader se vraća, onda se dogodi Sanader kao takav, jel? I onda dolazi Milanović. Pa sjetimo se toga Milanovićevog dolaska, pa bit će Ljubo Jurčić, pa neće biti Ljubo Jurčić, pa bit ću ja i tako dalje. Međutim, čim se dočepao vlasti, ovo što ste rekli, ajmo opet 45. Ajmo opet program, ajmo odmah, neprijatelji se znaju. Dakle, svi prohrvatski. To je smiješno ovoga. U Jugoslaviji mi je jasno, ali u Hrvatskoj je problem biti prohrvatski. Recite ovo, znači HDZ i Plenkovića ekipa su 8 godina na vlasti, ne, i više. Da. Sudbena vlast je treća grana, neovisna, barem tako formalno se kaže, iako kod biranja sudaca, državno sudbeno vijeće, potrebice razni, tako dalje, ljudi koji to odlučuju, vlast svakako ima utjecaj da može sudjelovati, da barem jedan dio sudaca bude po mjeri koju ona želi. Znači, ako 8 godina, tu su već nekoliko ciklusa biranja sudaca je prošlo. Za vrijeme samih sudskih postupaka već se stvori se i nekakav pritisak znaju suci za koju sudačku odluku je dobro donijeti, a koju nije, s kojom sudačkom odlukom će biti pohvaljeni i unaprijeđena, isto tako s kojom sudačkom odlukom će možda imati problema, osobito kada se radi o političkim procesima. Ne? Dakle, priča o neovisnosti pravosuđa je priča za malu djecu. I sad, dakle, borili ste se u Domovinskom ratu protiv sljedbenika četničkog vojvode Popa Đujića. I onda dođe u toj našoj lijepoj Hrvatskoj jedna ekipa svećenika koji pjevaju, veličaju tog četničkog vojvodu. Jedan novinar to prozove kao neprihvatljivo, ništa se ne događa, i on to tako par puta i onda se odluči na jednu provokaciju, sukladno metodologiji, recimo, onog srpskog tjednika i tako dalje, da sad ne prepričavam nešto što je ljudima poznato. Kako objasniti da ova Plenkovićeva administracija dozvoljava da se u Hrvatskoj stvori tako pravosuđe u kojem će se donositi takve sudačke odluke? Hrvatsko pravosuđe, ja kad kažem hrvatsko pravosuđe, onda tu pod
to stavljam ne samo sudove, nego svi oni koji sudjeluju u tom nekom procesu od policije, USKOK-a, DORH-a, pa na kraju onda sud po svim svojim razinama. Je rak rana hrvatskog društva. Dakle, ako postoji neko područje koje vapi i koje je uzročnik puno negativnih procesa u Hrvatskoj, to je onda hrvatsko pravosuđe. A glavni pečat tom, takvom, lošem, katastrofalnom pravosuđu je dao Vladimir Šeks. Dakle, taj gospodin, ili ste dobro rekli, nije to, je od početka do sada, do dan danas i dalje on kreira i utječe na neke procese. Sjetimo se samo na šta su ličila i možda će ličiti dalje imenovanje sudaca Ustavnog suda. Dakle, suda koji bi trebao biti ono, ako me svi iznevjere, i predsjednik i premijer, zaštitit će me Ustavni sud. Ko će me zaštititi? Pogodbe na to. Jedino što je Milanović, jedno od rijetkih pravih izjava je bila ona njegova diskvalifikacija njih kao takvih, ja neću ni ponoviti. Ali čini se da je to politička organizacija koja ne funkcionira. Pa onda kad biraju predsjednika Vrhovnog suda, to je opet katastrofa. Sudske presude koje se donose su toliko somnobulne, svi se zgražaju, ali ništa se ne događa. Čak ću reći, rekao sam da u tome, kad ja kažem pravosuđe, mislim i na policiju i na DORH, čak imam osjećaj da USKOK, DORH i policija naprave svoje. Dakle, pohapse oni metar, Plenković je znao luditi jer su mu preko noći uhitili 2-3 ministra i tako dalje, a on to nije znao jer on to ne treba znati. Ali onda kad dođe na nešto što se zove suđenje, onda to, mili Bože, ako imam novaca, nema šanse da budemo osuđeni. Prema tome, jel netko zna gdje je, šta radi i u kojoj fazi Nadan Vidošević oko procesa. 7 godina je prošlo od afere Agrokor. 7 godina. Još nije ni u najavi podizanje bilo kakve optužnice. Ja sam uvjeren da će Ivica Todorić i društvo, jer to nije on sam mogao, umrijeti u dubokoj starosti, prirodnom smrću i da neće nikad vidjeti nikakvog zatvora. Ima takvih likova još. Jedini koga su završili od tih, nazovi velikih kriba, je Ivo Sanader, ali to je bila osobna osveta Vladimira Šeksa. Ovo kažete da neće vidjeti zatvora, mislite da bi trebao vidjeti zatvora ili da ne bi trebao? Pa mislim da bi trebao, ali ostavimo to, dakle, pravosuđe... Mislite da neće biti gotov proces? Neće biti gotovo. Imaju 20 kamiona dokaznog materijala. Pa da angažiraju 3 fakulteta iz Hrvatske... Dobro, ali ima jedna puno jednostavnija, jedan puno jednostavniji apsurd. Sad kad ste spomenuli Ustavni sud, ne? Znači, odnosno proljetos kad je Zoran Milanović najavio svoju kandidaturu za predsjednika države, odnosno vlade, Ustavni sud je, čim se 2 puta zasjedao i 2 puta je iznio stav da se radi o kršenju Ustava. Znači, Ustavni sud konstatira predsjednik države je prekršio Ustav. Ustavni sud je dužan, ako predsjednik države prekrši Ustav, da pokrene postupak njegovog opoziva. Ne? Dakle, oni su sami sebe u tom trenutku obezvrijedili. Znači, rekli su, evo, krši Ustav, ali i šta sad, ne? Znači, trebalo je slijediti reakcija, ne? Ali to tako prođe, novinari su tamo bili na preskonferenciji kad je predsjednik Ustavnog suda držao. Čekao sam to pitanje, dobro, znači sad ste konstatirali da je prekršio, sad je sljedeće da pokrenete njegov opoziv. I izostalo je to pitanje koje je ključno u tom trenutku. Ne? Bilo je ono, da objasni zašto ovo, zašto ono. Nema, znači, kažu prekršio je, gotovo. Ako je prekršio, Ustavni sud je, dakle, jedan
jedna od institucija koja može i koja je obavezna pokrenuti taj impeachment, ko što bi rekli ovi koji će utorak to obaviti, što ćemo mi za 2 mjeseca. U Americi, da. Kako to? Evo, glupa pitanja, ne morate mi to govoriti. Meni je, ali razlog je ovdje. Dakle, radi se o ljudima koji su politički postavljeni i od te politike ovise. Dakle, oni ovise o politici. Njihovi reizbori ovise o politici. I oni politiku servisiraju. Tražeći sebi neki kompromis. I ovo što su izveli u tom dijelu, to je u stvari bilo politički kompromis. Oni će reći da Milanović to ne može, izreći će i činjenicu da je kršio Ustav, mada ja i ne vidim kako, jer je bilo samo pitanje po meni odluke smije li on se kandidirati kao takav ili ne smije. I to je to. Ali zato ja kažem, nisam siguran da je naš Ustav do kraja. Što znači su kreator? Dobro, to je sad nešto drugo. Ako su oni rekli kršenje, onda je to gotovo. Onda su trebali povući. Policajac stoji pred bankom, vidi pljačkaš i kaže, aha, ovaj pljačkaš i ovaj ode. Ili još bolje, dođete doma i zateknete suprugu sa susjedom. Ili obrnuto, supruga dođe doma i zatekne muža sa susjedom. I ona kaže, ali ti si sa drugim, ili drugom, I on kaže, da, dobro, jesam, onda ništa, dobro, ajde, završite to, pa idemo ručati, To je to. To je jedna, kako bih rekao, blasfemična, gotovo incestuozna situacija gdje Ustavni sud to vidi, kaže, konstatira i ne djeluje po tome, Pa evo, to je Ustavni sud, dakle, ja namjerno govorim o Ustavu. Dakle, u mirnodopsko vrijeme predsjednik komunicira sa stožerom putem Ministarstva obrane. Ministra obrane, čak ne ministra obrane, navedeno je u Ustavu. Osim u slučaju da ministar obrane odbije, u tom slučaju on može izravno prema stožeru. Ovo je to malo krši. Ajmo ovako, samo da malo neki optimizam ulijemo našim gledateljima. Imate li dojam ipak da Hrvatska iz izbornog ciklusa u izborni ciklus i kako vrijeme prolazi, kako evo mi ovako ponavljamo se u ovim ovakvim razgovorima, možda ne tematski ili sadržajno, ali suštinski stalno vrtimo, otprilike opipavamo jednu te istu stvar, taj jedan apsurd. Imate li dojam da ipak Hrvatska postaje bolja u tom, da se ta jedna demokratska svijest kod ljudi razvija, da postaju... Osjećaj mi je suprotan. To sam rekao, osjećaj mi je suprotan. Kao i svi mi često znamo reći na mladima svijest, međutim ne vidim ja mlade da se uključuju. U stranke se uključuju ili sinovi i kćeri već stranački deklariraju dužnosnika, ili neki liberali, politička scena je sve oskudnija i siromašnija po kvaliteti, ne po ambicijama i željama, nego po kvaliteti. Dobro, ako je tako, onda će nam možda Nepalci i Filipinci donijeti određenu kvalitetu. Pa novi zakon koji je donesen ide u tom smjeru, dakle praktički su Nepalci izjednačeni sa svakim radnikom u Hrvatskoj, sad smije po novom zakonu i obitelji dovoditi. Sljedeći korak je vratno... Kad je tako, onda možda bolje da... Da. No dobro, za kraj gospodin mi, Marinić, ajde nešto, kako vidite sljedeću godinu? Što nas očekuje? Očekuje nas mrtva trka između Dinama i Hajduka, tko će biti prva Hrvatske. To će jedan dio nacije zaokupiti. Očekuju nas lokalni izbori koji su možda i važniji za hrvatske građane. Dakle, ljudi biraju ljude koji upravljaju sa njihovim prireznim sredstvima i tako dalje i mogu unaprijediti kvalitetu života u njihovim gradovima i općinama. Dakle, treba... Ajde, ako ne možeš prepoznati Jonjića na nacionalnoj razini, ali u svom mjestu, gradu, možeš raspoznati neke ljude. Dakle, ali na koji način? Uključi se u politiku, prati je, shvati čemu služi gradonačelnik, čemu premijer, čemu predsjednik. Biraj ga na osnovu toga.
Potraži ljude. Mnogi će se kandidirati. Možda iza sebe imaju odličan radni vijek, rezultate i tako dalje. Treba takvim ljudima dati šansu. Tu se mijenja. Dakle, ja sam zagovornik, jedino se na izborima stvari trebaju mijenjati. Za to smo se borili, za tu demokraciju. Ali ajmo je malo ubrzati, ajmo malo osvijestiti, ajmo malo bolje gledati, što kažete. Nemoj da imamo stalno deja vu istih stvari, istih tema koje ne vode nigdje. Čitavo ovo na kraju rasprava oko crvenog tepiha, kuda vodi? Nebitna je, do kraja je nebitna. Da. Ali je bitno da li će 2 časnika otići vani, ne radi što će oni toliko pomoć Ukrajini da će ona sutra dobiti rat ili su naša 2 časnika otišli tamo, nego zašto si rušio međunarodnu reputaciju tamo gdje ne treba. Gospodin Marinić, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vama. Evo, dragi prijatelji, toliko za ovaj puta. Pozivam, poruka pesimistima, ne ostavljajte svoje ateističke komentare na ovu našu lijepu emisiju koju smo snimili. I za kraj jedna dobra vijest, kroz otprilike 10-ak dana, dragi prijatelji, izlazi nam 5. knjiga. Da, zamislite, 5. svezak ove naše edicije Velebit. Kad smo prvu počinjali, već to mi se činilo kao jedan golema prepreka koju nisam znao uopće kako ćemo izvesti, a evo sad smo došli do 5. knjige koja je zaista jedan spektakl. Vidjet ćete kada iziđe o čemu se radi, a i čuće se o njoj u Hrvatskoj. Evo, toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je 4. knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata, i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas kao nužnost ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u 2 jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.